Majske elementarne nepogode mnoge su porodice u Bosni i Hercegovini ostavile bez svojih domova. Izuzetak nije ni općina Kakanj, na kojoj je 45 porodica ostalo bez domova, odnosno domova koji su neuslovni za život. Potopljene kuće ili one koje je pokrenulo klizište, razlike nema, porodice ostaju bez svojih domova. Sestre Nihada i Senada Arnaut iz sela Hausović nadomak Kaknja su jedne od onih koji su ostale bez svog doma u kojem su živjele najsretnije dane. Te majske noći su ipak preživljavali najteže trenutke svog života. Napuštaju svoj dom, odlaze kod sestre Suade koja im pruža utočište. Prateći informacije na medijima, nisu bile optimistične da će se njihovi problemi ikada riješiti. Kuća sestara Arnaut iz Hausovića je stavljena u prioritete za sanaciju. Prije oko mjesec dana dobile su vijest da će im firma DSM Trade iz Kaknja izgraditi novu kuću. Nihada i njena sestra Senada su zadovoljne, sretne i jedva čekaju useljenje u novu kuću. Ova firma se obratila općini Kakanj da joj ustupe podatke o najprioritetnijim porodicama kojima je potrebna pomoć kako bi se eliminisale posljedice iz maja ove godine. Općina Kakanj je ustupila sve potrebne informacije. Vlasnik ove firme nije pristalica da se u medijima govori o njegovim humanim aktivnostima. Iz općine Kakanj su odlučili ipak objelodaniti ko je donator, jer smatraju da ovakav lijep slučaj, lijep gest treba biti zabilježen i služiti kao poruka velikog ljudskog čina, dok će sestre Arnaut konačno dobiti novi krov nad glavom sa osmijehom na licu i srećom u srcu.